Okej. Ja. Probaj zoomirat malo i to. Da vidim kako će zvati video. Kad se skinem na tom. Samo malo. Zooming je di? A di ti je zooming? Ono neki plus minus piše, sigurno. Ne, sad si uključila svjetlo. Sad si svjetlo uključila. Ne. Ne, sad je opet uključeno. Ne, sad je ugašeno. I don't get that. Nema zoomiranja. Nema. You're not zooming. Why aren't you zooming? Skonto je lica ovdje na TV-u pa mi zoomirao. Skonto je lica od malog pa je zoomirao. Da, na TV-u. Pa ti znaš što ja imam. Šta? Ti mama opet pravila rižota. Ne. Prvo? Na zdravlje. Thank you. What? Vidim sam koga je razlika. Puno je velika. Kako se